izvan naselja, na brežuljku usred šume, čeka jedan od naših najslikovitijih dvorova, drevno Bosiljevo. I podno ovoga grada prolazila je nekad važna cesta, koja je sada još samo romantični put, šetačka staza, koja će nas dovesti do dvora. Bosiljevo je sagrađeno na živoj stijeni, koja se na jednoj strani strmo ruši prema dolini. S te se strane pruža dojmljiv pogled u dolinu, ali je to bila i najslabija točka obrane, pa se tu grade visoki zidovi i kule. Unutar obramenog prstena smjestile su se zgrade koje su počeli graditi još Frankopani. Ni Bosiljevo, ni drugi feudalni gradovi nisu nastajali odjednom, odnosno dograđivali su se i prilagođavali političkim prilikama i potrebama vlasnika koji su mogli željeti mirnu ladanjsku rezidenciju, ali u doba ratova i opasnosti, realnost su bila jedino sigurna utočišta spremna odoljeti napadima, opsadi. U našem slučaju najveća je opasnost stoljećima, kako znamo, prijetila od Turaka. Tek kad su se prilike smirile i nakon što je neprijatelj oslabljen, moglo se minimalistički uređene utvrde, svakako ne osobito prikladne za svakodnevni život, preurediti u udobne, reprezentativne dvorove, dostojne ugleda i moći svojih gospodara. I Bosiljevo je nastajalo stoljećima, a današnji izgled dobilo je ponajviše zahvaljujući generalu i maršalu Nižanu Lavalu, visokom časniku austrijske vojske, koji je volio naše srednjovjekovne burgove, pa je i ovaj sredinom 19. stoljeća preuredio i dogradio. Misao vodilja u tim radovima bila je tada već zapuštenom zdanju vratiti pretpostavljeni izgled srednjovjekovne utvrde i istodobno ga urediti kao udoban, raskošan dom. U Bosiljevu, kako poznajemo, sačuvan je i njegov najstariji dio, visoka četverokutna kula iz doba Frankopana. Oko nje su novije zgrade međusobno spojene u skladnu, premda donekle neobičnu cjelinu, u kojoj je svakako bilo ugodno živjeti i boraviti. Posljednji vlasnici Bosiljeva bili su Kozulići, riječki veletrgovci i industrijalci, koji ovamo donose niz preinaka i dvorom se koriste do Drugog svjetskog rata. Otad Bosiljevo još jednom mijenja gospodara i namjenu. Postaje starački dom, hotel, a u novije doba još je samo zapušteni, uništeni kompleks o čijoj se revitalizaciji više puta govorilo, ali zapravo ništa nije učinjeno. Staro, raskošno zdanje rastače se i propada. Nekadašnji sjaj nazire se u bezbroj detalja i jedino što nam preostaje jest s mnogo obzira kročiti sobama koje su još samo tužni ostaci ostataka nekada ponosnog dvora. Zavirili smo i u kapelu Svete Ane, koja se spominje još u doba Frankopana. Preuređen tijekom romantičarske obnove Bosiljeva, danas ovaj mali, dražesni prostor dijeli sudbinu starog grada. Izdaleka Bosiljevo izgleda poput priviđenja, gotovo netaknuto i ništa nas iz ove vizure ne može pripremiti na stupanj njegova propadanja. Možda je, barem za sad, i bolje ne približavati se i sačuvati ovu idiličnu sliku.